Evo u ovom zadatku treba da proučimo jednu relaciju. U pitanju relacija definisana kao ako je a u relaciji sa b, tada a dijeli b i to sve na skupu a u kom su brojevi 2, 4, 8, 16. Za početak ćemo da zapišemo ovu relaciju kao skup uređenih parova, odnosno da provjerimo koji su brojevi konkretno ovdje u relaciji. Pa ajde da vidimo čemu je bila jednaka ta relacija. Imamo sljedeće uređene parove. Idemo provjeriti od početka, znači od dvojke. Dvojka će biti u relaciji sama sa sobom, zbog čega? Jer 2 dijeli 2. Znači dvojka dijeli samu sebe, to znači uređeni par 2, 2 se nalazi u ovoj relaciji. Zatim 2, 4 hoće biti u relaciji, zbog čega? Jer dvojka dijeli broj 4, odnosno 4 podijeljeno sa 2, možemo da izračunamo, to je jednako 2 bez ostatka. Znači uređeni par 2, 4 se isto nalazi u relaciji. Po istoj logici će biti tu i parovi 2, 8 i 2, 16. Zašto? Jer dvojka dijeli osmicu i dvojka dijeli 16, znači 2, 8 i 2, 16. Sada ćemo da provjerimo dalje. Četvorka. Četvorka nije u relaciji sa 2. Zašto? Jer 4 ne dijeli dvojku, ali obrnuto važi. Dvojka dijeli četvorku, je li tako? Međutim, 4 je u relaciji sa 4. 4 podijeljeno sa 4 je 1, je li tako? I 4 je u relaciji sa 8 i 16, jer četvorka dijeli osmicu i 16. To znači dalje su uređeni parovi 4, 4, 4, 8 i 4, 16. E sada po istoj ovoj logici možemo zaključiti da 8 nije u relaciji sa 2 i 4, ali jeste sama sa sobom i sa 16. Jer osmica dijeli 8 i 16. Znači to su 8, 8 i 8, 16. A 16 će biti u relaciji samo sa sobom. I evo sada smo predstavili kao skup uređenih parova, odnosno riješili smo ovaj prvi dio zadatka pod A. Pod B trebamo grafički da predstavimo ovu relaciju i prvo ćemo da predstavimo kao mrežu, odnosno prikazat ćemo prvo proizvod ova dva skupa, znači A puta A, i relaciju kao podskup tog proizvoda. Znači u skupu A su brojevi 2, 4, 8, 16. Evo neka je ovdje dvojka, četvorka, 8 i 16. I to ćemo da prikažemo, znači, i ovdje. Znači, naravno, približno, tako. I 16. I sada ćemo da prikažemo kao mrežu i da vidimo gdje je u svemu tome ova relacija. Evo ovako. Znači, imamo ove tačke. U pitanju će biti 4 puta 4, 16, tako tačaka u ovom proizvodu, a puta a, odnosno a na kvadrat. A šta bi bila relacija? Pa evo da pogledamo. 2, 2 će biti u relaciji, zatim 2, 4, 2, 8, 2, 16. Znači, ova 4 uređena para, odnosno 4 tačke će biti, znači, u sklopu relacije. Dalje imamo 4, 4, 4, 8 i 4, 16. 4, 4, to je ova tačka, 4, 8 i 4, 16. Zatim 8, 8 i 8, 16 i 16, 16. Znači, relacija bi u stvari bio ovaj podskup. Znači, ovo bi bila relacija ρ u odnosu na proizvod a puta a. Znači, ovo bi bila mreža, dok bi šemo mogu to da predstavimo na sljedeći način. Ako zapišemo tako sve ove brojeve, znači imamo dvojku, imamo četvorku, 8 i 16, vidimo za početak da su svi ovi brojevi u relaciji sami sa sobom, zbog ovih uređenih parova 2, 2, 4, 4, 8, 8 i 16, 16, pa ćemo to da predstavimo ovako, znači sama dvojka u relaciji sa sobom, kao i četvorka, osmica i 16. A idemo dalje da vidimo.
dvojka u relaciji sa 4, sa 8 i sa 16. To znači dvojka bi bila u relaciji sa 4. Dvojka je u relaciji sa 8. I dvojka je u relaciji sa 16. Zatim što još imamo? Imamo dalje četvorka da je u relaciji sa 8 i 16. Pa evo možemo to da predstavimo ovako. Znači četvorka sa 8 i četvorka sa 16. I imamo još da je osmica u relaciji sa 16. I to možemo da predstavimo znači na ovaj način. I evo mi smo sada pomoću mreže, odnosno pomoću šeme, znači predstavili ovu relaciju ro. I dolazimo sada do posljednjeg dijela da provjerimo da li je ova relacija relacija poretka. Inače to možemo i da vidimo znači na grafičkom prikazu, konkretno kod mreže, znači možemo da vidimo da li je u pitanju relacija poretka ili relacija ekvivalencije, a što se tiče samog ispitivanja idemo po pravilima, odnosno prvo pokazujemo refleksivnost, znači da li važi. Šta bi važilo? Znači, mi moramo da pokažemo da za svako x, znači svaki element x iz ovog skupa a, važi da je x u relaciji sa x. A čemu bi to bilo ekvivalentno? Pa znači, to bi bilo ekvivalentno da u stvari za svaki x relacija je dijeljenja, jel tako, x je dijeljivo sa x. A ovo važi tako da znači svaki broj dijeli samog sebe, otako on je svoj, samom sebi dijelovac i samim tim smo mi pokazali da je ova relacija refleksivna. Dalje, za poredak potrebno je dokazati da je antisimetrična. To znači za svako x, y, naravno iz a, ako je x u relaciji sa y i y u relaciji sa x, mi moramo na kraju dobiti da će biti x jednako y. Ajmo da vidimo šta bi to značilo. Ovo bi bilo ekvivalentno čemu. Zamijenit ćemo relaciju sa ovim što imamo gore. Znači, ako x u relaciji sa y, to znači da x dijeli y i ako y u relaciji sa x, y dijeli x. E sada odavde, iz pravila djeljivosti, mi u stvari možemo da zapišemo da dalje slijedi. Ako x dijeli y, to znači možemo zapisati da je y podijeljeno sa x jednako nekom prirodnom broju m. I obrnuto, ako y dijeli x, da je x podijeljeno sa y jednako isto tako nekom prirodnom broju n. Znači da postoje rezultati, odnosno količnici, ali da nema ostatka. Šta bi dalje slijedilo? Možemo znači ovo dijeljenje pretvoriti, odnosno prebaciti, na primjer, u množenje. Pa bi onda mogli zapisati da je y jednako x puta m, odnosno mx. I ovdje važi da je x jednako, po istoj toj logici, ny. E sada, ukoliko bi ovo ovdje uvrstio ovdje, mi bi u stvari odavde imali, odnosno slijedilo bi, da je x jednako n što množi, a umjesto y bi stavili mx, zamijenili bi. I sada šta se dešava? Imamo da je x jednako nešto što je prirodan broj puta x. Međutim, ovo može biti jedino tačno ukoliko je ovo što sam zaokružio, znači taj proizvod n puta m jednako 1. Jer broj, kada ga pomnožimo sa nekim prirodnim brojem, daje samog sebe jedino ako je taj prirodan broj jednak 1. Znači odavde slijedi da je n puta m jednako 1. A odavde slijedi, pošto su n i m prirodni brojevi, da moraju oba ta broja biti jednaki 1, jer su n i m element skupa prirodnih brojeva. E sada,
Šta bi to sa druge strane značilo? Pošto n i m jednaki 1, hajde da se vratimo znači na sam početak, odnosno ne na početak, već na ovaj dio, na primjer, koji sam zaokružio, y je jednako mx, kada bi uvrstio umjesto m jedinicu, dobio bi da je y jednako x, odnosno da je x jednako y, kada bi umjesto n uvrstio jedinicu, znači odavde slijedi da je x jednako 1 puta y, a to je y. I mi smo stvari dokazali, znači, antisimetričnost, odnosno iz x relacija sa y, y relacija sa x, da je x jednako y. I idemo da vidimo još tranzitivnost, a to ćemo da dokažemo isto tako vrlo jednostavno. Znači, tranzitivnost kaže ako za svaki x, y i z iz skupa A važi da je x u relaciji sa y i y u relaciji sa z, da je x u relaciji sa z. Pa ajde da vidimo šta bi to u stvari značilo. To bi bilo u stvari ekvivalentno da je x djelovac y da je djelovac z, ali hajde odmah da preskočimo znači ova dva koraka i da pređemo znači na ovaj ovdje dio, odnosno da predstavimo y i z kao proizvod, pa bi onda ovdje bilo da je y jednako čemu? X puta neki, na primjer, m, znači mx, kao što smo i malo prije dobili. I šta bi još mogu da zaključimo, da je z jednako n puta y, pošto y je njegov djelovac. I sada opet izvršimo zamjenu, znači konkretno ovo uvrstimo u z, odnosno odavde bi slijedilo da je z jednako n puta mx, znači kad zamijenim y, znači mx, je li tako? I sad u stvari, pošto imamo n puta m i ovdje imamo x, a ovo je z, znači z se dobije kao proizvod nekog prirodnog broja sa x-em, odnosno to znači da ovaj z mi možemo podijeliti sa x-em, odnosno da je x djelovac z, a ovo je po definiciji same ove relacije ekvivalentno sa tim da je x u relaciji sa z, čime je dokazana tranzitivnost, znači da od x relacija sa y i y sa z imamo da je x u relaciji sa z. I time smo pokazali da je u pitanju relacija poretka.